Evo danas ću vam pokazati kako pripremam svoju omiljenu kukuruznaću pitu. Pitu sa kukuruznim brašnom i tikvom. Evo vidite, ovo je kukuruzno brašno, naravno bio. Evo tikva koju ću poslije izrezati. Evo imamo sitno sjeckano suho meso. Goveđa šunka, to jest, evo luk sam isjeckao. Znači uzimam sir. Sir ću uzeti, jedan dio ću miješati u nju, a drugim dijelom ću preliti kad bude gotova. Znači razriječemo sa sauramom i malo mlijeka. Znači razriječemo to i stavit ću 2 jaja. Nekada pravim bez jaja, a nekada sa jajima. Pa eto. Danas ćemo staviti 2 jaja. Evo, pošto smo stavili tavu i ulje da se grije, znači kao prvo da pokažem samo, znači ja ću samo stavit ću malo soli da ona malo pusti vodu, tikva po njoj. Prije nek što sam je zamiješao, neko koju minutu ostane. Tako. Sad ćemo znači staviti luk, malo ga prepržiti. Ja najviše volim kad malo u ovom slučaju prepržim, zato što bude brzo gotova. Tako da luk lijepo omeđa. Evo malo, ovo je goveđa šunka, to je pastrma naša. Znači stavio sam crveni luk, upržio i malo pastrmu. Sitno nasjeckanu, pa da malo ljepši ukus. Znači to su ti sastojke, vidite. Ovdje sam razblažio u Filadelfiju sir sa sauramom malo i sa mlijekom. Jedan dio ću ostaviti, jednu trećinu ću za gore prelit, a 2/3 ću ili u stvari oko pola, na kraju kraja vidjet ću kako mi zahtijeva brašno. Evo je, ovo brašno ću staviti sve, ja mislim da je to 500 grama brašna. Evo, sad ću samo da odlijem ovo za prelit, za preliva. Evo. Evo ga, znači, evo pošto je luk i šunka goveđa se prepržili, znači stavljamo njih kao prvo, samo zahlade. Evo ga, zatim ćemo staviti, evo ga, tikvu. Evo jaja. Zatim ćemo sada polako, znam, moguće vrlo lako da nam neće sva ni otići ova vrećica. Vidjet ćemo kako će biti, kako će smjesa biti. Evo vidite. Znači ne ide voda, ne ide ništa. Evo, pošto je lijepo pustila vodu, znači malo je omečala, samo ćemo staviti još malo bibera. Evo ga, bijeloga bibera. I evo, ovo je rajbani sir, znači možemo staviti malo rajbanog sira, evo ovako, miješati u nju i u preliv, evo, i u preliv ćemo staviti malo rajbanog sira. Znači podijelit ćemo, u stvari ostavit ćemo malo, ne mora sve otići.
Znači, i postupno prije Filadelfiju stavili, bit će nam previše. Dobro. Čekajmo. Evo vidite, pošto sam je fino razlio u tepsiju. Petnica je ugrijana, sad ćemo je pustiti na 180 stepeni, se peče. I povremeno ćemo je prepaziti da ne bi pregorila. Ako bude počela da gori od ozgod, morat ćemo staviti foliju. Da vidimo šta radi naša kukuružnjača pita. Evo je, sad ćemo inšala, ona je prilično gotova, sad ćemo je preliti sa ovim prelivom što sam rekao da smo napravili. Može staviti bijeli luk ko hoće, ovako, znači sir sa povlakom i onaj ribani edamer sam stavio. Znači sad ćemo je preljeti i onda ćemo je vratiti u petnicu još, ne znam, nijem nekih 15 minuta, polagano smanjit ćemo temperaturu da ona upije lijepo. Mašala, gotovo je. Sve gotovo, lijepo. Sad ćemo... Evo je već gotovo, što je lijepo. Fino upila sve. Ovako ćemo je da... Još jedan put ovako. Evo. Da lijepo lijepite. Što je lijepo. Dobro, zrno. Evo. Da probam. Super.